Dobar večer. Gledate vijesti Osječke televizije. Iako su odlukom Vlade Republike Hrvatske od 1. siječnja ove godine u primjeni nove cijene toplinske energije za tarifne kupce koji koriste usluge energetskih djelatnosti, proizvodnje, distribucije i opskrbe toplinskom energijom, mnogi su naši sugrađani tek ovih dana šokirani novim, višim iznosima na pristiglim uplatnicama HEP Toplinarstva Osijek. Direktor HEP Toplinarstva Osijek Ivica Mihaljević potvrdio je kako je riječ o 23% povećanju cijena za stambene i 18% za poslovne potrošače, ali i da je uzrokovano višestrukim povećanjem cijena mazuta i prirodnog plina u posljednjih nekoliko godina. Cijena toplinske energije pak nije se mijenjala posljednjih 7 godina. Od ukupno 20 osnovnoškolskih ustanova na području Osijeka, u samo 6 škola se odvija jednosmjenska nastava. Cilj novog vodstva gradske uprave je u sljedeće 4 godine ovakav oblik nastave uvesti u sve osnovne škole. Čulo se između ostalog na sastanku ravnatelja škola s predstavnicima grada. Do gradonačelnik Ivica Vuletić nazočno je upoznao s pripremom konačnog dokumenta, a vrijednost spomenutog projekta ističe 170 milijuna kuna. Premda pozdravljaju ovu inicijativu, ravnatelji su ipak pomalo skeptični u pogledu četverogodišnje realizacije ovoga projekta. Hoće li Osječka Panonija, najveći kamionski prijevoznik u Slavoniji i Baranji, završiti u stečaju ili će vlasnici i uprava dobiti još jednu šansu za isplatu vjerovnika, znaće se u ponedjeljak 16. veljače. Tako je danas odlučeno na Trgovačkom sudu nakon saslušanja predlagatelja otvaranja stečaja, člana nadzornog odbora Žarka Delača i predstavnika većine zaposlenih te uprave društva. Račun Panonije blokiran je 3 mjeseca sa 3 milijuna i 700 tisuća kuna, a gubitak iz prošle godine veći od 11 milijuna. Iskazane obveze društva veće su od potraživanja za 8 milijuna i 150 tisuća kuna. Radnicima nisu isplaćene 2 posljednje plaće i druga potraživanja, niti su plaćeni porezi i doprinosi, pa stečajni razlozi nisu upitni. Zabilježeni su prvi ovogodišnji slučajevi gripe u Osječko-baranjskoj županiji, potvrđeno iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Gripa je zahvatila sve dijelove županije, no nije riječ o velikom broju slučajeva. U Osječki dom zdravlja u ambulante obiteljske medicine dnevno se javi do 20 novih pacijenata. Nema naznaka epidemiji, jer pacijenti koji su i potražili liječničku pomoć najčešće su oboljeli od sezonskih viroza sa simptomima povišene temperature, što je sasvim normalna pojava za ovo doba godine. U povodu večerašnje promocije knjiga crnogorskog književnika Pavla Goranovića Tin Ujević i Crna Gora, gradonačelnik Anto Đapić sa suradnicima primio je književnika i predstavnika crnogorske nacionalne manjine. Osim o kulturi, razgovarali su o mogućnosti realizacije mnogih projekata. Iako je naglašena već dobra suradnja i na političkom te na gospodarskom planu u budućnosti, rečeno je na ovom prijemu pravi procvat na relaciji Osijek-Crna Gora tek nas očekuje. Oko 170 pripadnika crnogorske manjine u gradu razveselit će brojne manifestacije bogate crnogorskom kulturnom tradicijom i baštinom. Ni sutrašnje vremenske prilike neće se bitnije razlikovati od današnjih. Prevladavaće umjereno do znatno oblačno vrijeme, ujutro ponegdje uz moguću kratkotrajnu maglu. Puhaće većinom umjeren sjeverozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura kretaće se oko -2, najviša dnevna između -2 i +3 Celzijeva stupnja.